Mi ćemo sada do Njemačke, novinar Deutsche Welle, koji je i sam u središtu ovih rusko-njemačko-američkih napetosti. Srećko Matić čeka nas u Düsseldorfu. Srećko, pratio si i ti ovu presicu. Opći dojam? Jako zanimljiva presica. Obično novinari nemaju baš zadovoljstvo pratiti svaki put zanimljive presice. Ovaj put smo zapravo u prijenosu uživo mogli vidjeti prepucavanja dva državnika, dvije velike zemlje oko jednog akutnog problema. Govorilo se prilično otvoreno, bez rukavica. Mislim da je i svjetska javnost mogla vidjeti o čemu se radi, što je u igri i što je potencijalni rizik. Ajmo onda redom za početak. Rizici po tebi. Rizik jednostavno od eskalacije situacije na istoku Europe, da se postojeća kriza između Rusije i Ukrajine pretvori u otvoreni konflikt, i sa današnjim posjetom njemačkog kancelara Olafa Scholza rizik od moguće eskalacije je umanjen. Sam Vladimir Putin je nakon sastanka sa Scholzom rekao: spremni smo krenuti putem pregovora. Prije toga su već, znači, trupe jednim dijelom povučene. Već jučer su stigli i određeni pomirujući signali iz Moskve. Sjetimo se onog kratkog razgovora između Putina i Lavrova, koji su jednostavno time i signalizirali, zapravo i pripremili teren za današnji dolazak njemačkog kancelara Olafa Scholza u Rusiju. Time je jednostavno i misija Olafa Scholza, diplomatska misija, mogla bi se označiti jednostavno kao uspjeh. Interesantno je i ovaj drugi dio koji si na početku spomenuo, to je što je sve u igri. Obično je puno više od onoga što možemo čuti u protokolarnim izjavama, recimo ministara vanjskih poslova. Oni se vole pozivati na mir u svijetu i slične formulacije, ali u pozadini mnogo toga. Upravo tako, Domagoj. Ovdje je jedna stvar koja se isprepliću, ne samo politički, ekonomski, geopolitički interesi, i to oko jedne granice na istoku Europe, Rusije i Ukrajine. Radi se jednostavno i o pitanju oko toga kako će izgledati, recimo, buduća sigurnosna struktura u Europi, kakvu će ulogu igrati Rusija u toj arhitekturi. Mislim da je danas Olaf Scholz i na sličan način kao i Emmanuel Macron prije nekoliko dana spomenuo zapravo zajednički stav i Njemačke i Francuske, da je budućnost u Europi moguća samo uz sudjelovanje, uz partnerski odnos s Rusijom, i da Rusija mora imati jednostavno i odlučujuću ulogu u toj budućoj sigurnosnoj arhitekturi. Time su zapravo i jedan i drugi državnik jednostavno demonstrirali vrlo jasno i poziciju Evropske unije, koja se po tom pitanju, recimo, razlikuje ipak i od američke i od britanske pozicije. I Macron i Scholz u budućnosti žele tjesno surađivati s Rusijom. Oni možda nekada i više nego što to pokazuju javno računaju na neku budućnost i bez Vladimira Putina, a to je danas Olaf Scholz i na nekoliko mjesta tijekom konferencije za novinare ispomenuo i prilično otvoreno, i to na svoj tipičan način. Mislim da su ga danas i gledatelji diljem svijeta mogli upoznati zapravo u njegovom pravom nastupu, onaka kakav je Olaf Scholz doista kao političar, nastup koji ga krasi, da povremeno ipak uputi i poneku malu bocku u smjeru svog domaćina, a to se danas konkretno odnosilo baš i po pitanju Vladimira Putina i njegove dugotrajnosti, dugovječnosti na dužnosti ruskog predsjednika. I sam Scholz je rekao: možda to potraje, ali neće vječno. Interesantno je bilo i prepucavanje, odnosno javna rasprava oko prirode NATO saveza, oko njegove funkcije i oko toga ugrožava li on ili ne susjede zemalja koje su članice ovog pakta. Upravo tako, Domagoj. Zbog toga i čini mi se da je ova presica bila jako zanimljiva, zbog toga što je i Olaf Scholz, imao sam barem osjećaj ja kao promatrač, to je moj osobni dojam, moram naglasiti, da je Olaf Scholz došao u Moskvu s namjerom da demonstrira svima, i Njemcima i ostatku svijeta, koliko je on zapravo kritičan i prema Rusiji i prema Vladimiru Putinu, i da sigurno nije došao ne govoriti o stvarima koje jednostavno razdvajaju, dijele i Moskvu i Berlin, odnosno Washington i ostatak svijeta, Rusiju i NATO na drugoj strani. Znači, on je danas pred kamerama, doduše, kako se ono kaže u narodu, u facu Putinu, rekao i neke stvari koje mu sigurno nisu prijale, od suočavanja s vlastitom prošlošću, od odnosa prema slobodi medija. Tu je spomenuo naravno nedavno zatvaranje ureda Deutsche Welle u Moskvi. I ova vrlo zanimljiva stvar, kada je on govorio o prirodi NATO-a kao saveza, Scholz je rekao da je to de facto mirnodopski savez koji želi jednostavno surađivati s drugima, da je defenzivan i slično. Na to je Putin uzvratio jednim argumentom iz njegovog kuta gledanja, argumentom koji je već spominjao i nekoliko puta u posljednjih dana javno.
on je kao krunski argument za svoju tezu da NATO nije isključivo defenzivni savez, već i ofenzivni, spomenuo bombardiranja Beograda i to je naveo kao veliki krimen NATO-a bez rezolucije Vijeća sigurnosti, bez raznih međunarodnih dogovora, da su bombardirali Srbiju, odnosno Beograd. A Scholz nije naravno prešutio to, već je u maniri čovjeka koji želi pokazati svijetu da je neovisan i da nije Ruslan Fešter, to smo spominjali već nekoliko puta u našim javljenjima, kao čovjek koji je previše naklonjen i zažmiri jednostavno na jedno oko kad se radi o Rusiji, on je tu uzvratio da su stvari po pitanju bombardiranja Beograda ipak malo drugačije i da to nije tako kako je to predstavio ruski predsjednik. Još jedna stvar, sigurno će se nakon smirivanja ove situacije razni politički akteri hvaliti svojim osobnim uspjesima ili uspjesima vlastitih diplomacija. Međutim, neki analitičari u Hrvatskoj upozoravaju da je dugoročno ipak Putin taj koji može zadovoljno trljati ruke. Ne tako davno Amerika uopće nije htjela razgovarati o Sjevernom toku 2. Sada govori o uvjetima pod kojima je spremna razgovarati o Sjevernom toku 2. NATO savez pristaje sjesti za stol sa točkom dnevnog reda njihovo proširenje. Ukrajina se nalazi pod pritiskom konkretne implementacije Minskog sporazuma koji iz perspektive Kijeva je štetan za tu državu. Je li Putin taj koji u konačnici može biti zadovoljan razvojem situacije? Pa ovdje je i proteklih dana isto bilo dosta analiza baš u tom smjeru o čemu se zapravo radi kod dizanja tenzija kod ove krize među Rusije i Ukrajine. I ovdje su neki analitičari bili mišljenja da cilj Putina definitivno nije napasti Ukrajinu i ući na ukrajinski teritorij i pokušati zauzeti neke ukrajinske gradove, recimo Kijev. Oni su postavljali naravno i pitanje cijene takvog nekog angažmana, može li to današnja Rusija sa svojim ekonomskim mogućnostima doista podnijeti, već zapravo da je njegov primarni cilj bio dobiti nešto za povlačenje. Za povlačenje, za neku akciju koju zapravo nije ni planirao i time naravno on može se smatrati u tom kontekstu kao čovjekom koji je sigurno i profitirao od ovih posljednjih nekoliko dana. On je bio taj koji je ugostio vodeće svjetske čelnike, on je bio taj koji je odlučivao o tome što će se dalje događati, hoće li biti dodatne eskalacije, hoće li biti smanjenja tenzija. Upravo je on danas rekao tu ključnu rečenicu, spremni smo krenuti putem pregovora. I u interesu Rusije, baš kao i u interesu Njemačke ili Evropske unije, da se stvari rješavaju u dijalogu. To je pozicija njemačke vlade tradicionalno, već odavno, desetljećima, oni imaju tu svoju doktrinu Wandel durch Handel, to je otprilike bi se moglo prevesti promjene kroz trgovinu, odnosno ekonomske odnose, a ne ultimatumima i pritiscima. Jer je i smisao toga svega, barem po mišljenju recimo njemačke administracije, da se međusobnim umrežavanjem, stvaranjem nekakvih ekonomskih, recimo to tako, ovisnosti, jednostavno dođe u taj odnos gdje se stvari ipak trebaju rješavati dijalogom, a ne nekakvom eskalacijom ili raznim krizama. I zbog toga u tom kontekstu treba smatrati i taj projekt Sjeverni tok 2 koji je forsirala i bivša vlada, odnosno bivši kancelar Gerhard Schröder, kasnije Angela Merkel, a sada vidimo i Olaf Scholz izbjegava svaku priliku govoriti o njemu, danas je ipak po prvi put javno progovorio zadnjih nekoliko dana, smatraju ga jednostavno kao instrument suradnje s Rusima i to po mom mišljenju ne samo u kontekstu isporuke zemnog plina iz Rusije, već i kao jedan dugoročni projekt. Naime, taj plinovod, njegova specifičnost je da se u budućnosti uz manje tehničke korekcije može koristiti i za dopremanje vodika, a vodik igra ključnu ulogu u njemačkoj energetskoj tranziciji i nultoj stopi emisija u nekoj budućnosti za nekoliko desetljeća. Znači, u konačnici, da se eventualno u nekim okolnostima možda ruski vodik iz Urala, odnosno iz Sibira, doprema prema Njemačkoj. Za kraj ovog bloka samo još i osvrt na to što ovakav rasplet za Scholza znači na domaćem političkom planu. Bio je na početku ove krize izložen kritikama zbog neodlučnosti i nevidljivosti. Pa sad su ga svi vidjeli. Vidio ga je zapravo cijeli svijet. Vidjeli su ga jučer u Kijevu gdje je bio prilično neodređen, ali zato je danas ipak bio puno određeniji. Danas je bio puno konkretniji. Kao što rekoh, prvi put je u zadnjih nekoliko tjedana spomenuo imenom i prezimom Sjeverni tok 2. Što se tiče samog Scholza, sigurno će mu se ovo i u komentarima koji će biti večeras emitirani na njemačkim televizijima, u komentarima koji će sutra biti tiskani u njemačkim medijima, jednostavno nazvati njegovim diplomatskim uspjehom.
uspjehom, jer je on doprinio tome da se počinju smanjivati tenzije. Koliko je to održivo, to je druga stvar i što će se dogoditi za nekoliko tjedana, eventualno za nekoliko mjeseci, hoćemo li biti u istoj poziciji. Ključni problem Olafa Scholza, ključni problem zapravo njemačke politike prema Rusiji, jednostavno nedostatak nekog općeg generalnog konsenzusa o tome kako bi se Njemačka trebala odnositi prema Rusiji. Vidjeli smo da proteklih godina politika koju je forsirala i Angela Merkel, koju je preuzeo Olaf Scholz, nije zapravo davala de facto neke opipljivije rezultate i ja se samo produbljavao, a taj konsenzus ne samo da ne postoji u njemačkoj javnosti, on ne postoji domogoj zapravo ni unutar njemačke vlade, gdje tri stranke zapravo imaju različita viđenja u odnosu prema Rusiji, različita viđenja prema odnosu prema Sjeverni tok 2, a to konsenzusa de facto nema čak ni u kancelarovoj stranci SPD. Još jednu temu ću te zamoliti da prokomentiramo, a interesantna je hrvatskim građanima u posljednje vrijeme. Riječ je o položaju hrvatskih državljana koji žive i rade u inozemstvu, prije svega u ostalim zemljama Europske unije. Njemačka je tradicionalno vrlo visoko na listi atraktivnih zemalja. Mnogi od njih ogorčeni su i šokirani naknadnom pameću, tako se njima čini, porezne uprave koja im pokušava naknadno naplatiti dodatni porez u Hrvatskoj, iako oni kažu da žive i rade, na primjer, u Njemačkoj, Irskoj ili Austriji, da su tamo podmirili sve svoje obaveze. Koliko i do tebe dopiru reakcije hrvatskih građana u inozemstvu, na kakve su eventualno oni drastične poteze spremni s obzirom na poteze koje počinje vući porezna uprava u Hrvatskoj? Dolaze domagoj reakcije. Posljednjih dana i mi smo dobili dosta reakcija. I meni se ljudi javljaju preko maila i pitaju naravno o čemu se radi. Čak neki kažu, ako to mogu tako parafrazirati, da se u vezu s domovinom nekako ipak drugačije razmišljali nego na ovaj način. Činjenica je da mnogi od njih možda ni ne znaju detalje novih pravila koje će uskoro doći ili su već stupili na snagu. Znači, puno je nepoznanica, ljudi su jednostavno nesigurni. Nesigurni su čak i oni koji su zapravo tu stalno, koji tu borave cijelu godinu dana i odlaze u Hrvatsku eventualno samo na godišnji odmor ili u posjet svojoj rodbini. Znači, puno je nepoznanica. Po njihovom mišljenju, barem što onome što ja čujem, jednostavno im se ne sviđa način na koji se to komunicira prema vani. Nisu jednostavno, kako sami kažu, dobili dovoljno informacija o tome kakve su njihove obveze, pod kojim uvjetima, koga zapravo ta nova pravila pogađaju, u kojem obujmu i kako će se na koncu konca cijela stvar onda realizirati, kako će, ako budu morali podmirivati svoje obveze. Dosta je nezadovoljstva i koje dolazi iz redova hrvatskih poduzetnika koji su tu u Njemačkoj. Ja sam razgovarao u proteklih nekoliko dana sa direktorima nekih hrvatskih firmi koje djeluju u Njemačkoj. Oni su isto tako rekli da ih radnici puno toga zapitkivaju o svemu tome. Zapravo ni oni sami ne znaju o čemu se rade. I ono što je posebno zanimljivo, ti menadžeri su mi rekli da su oni zapravo i upozoravali hrvatske vlasti prije ulaska u Europsku uniju da je potrebno regulirati sve te stvari na vrijeme kako bi naravno i radnici i hrvatski poduzetnici koji djeluju u inozemstvu znali s čime mogu računati, pod kojim uvjetima, kojim rokovima. Biće zanimljivo vidjeti Srećko i hoće li tko od njih doista povući neke od drastičnih poteza kojima su prijetili u reportažama za hrvatske medije. Neki od njih poručili su da su spremni odreći se i hrvatskog državljanstva ako ono uključuje dodatno oporezivanje. Imali smo i nekih doista dramatičnih primjera koji postavljaju pitanje svrsishodnosti onda uopće i života i rada u inozemstvu. Hvala ti za sada. Mi ćemo se tom temom nastaviti naravno baviti i dalje u nastavku Newsrooma. Srećko Matić bio je uživo s nama iz Düsseldorfa.